Govara Mislav Blago. Hvala Marija. Gospođo Holy, dobro večer. Dobro večer. Vidjeli ste i sami, neke stranke nude i veće mirovine, veće plaće, neke manji PDV. S čim ili što to nudi ORAH? Dakle, mi smatramo da nema apsolutno nikakve mogućnosti za poboljšanje stanja u Hrvatskoj ukoliko se ne provedu tri ključne reforme. To je reforma javne uprave, sa time je povezana i reforma teritorijalnog ustroja. Mi se zalažemo za ukidanje županija, formiranje regija i drastično smanjenje broja jedinica lokalne samouprave. Nema županija, koliko regija? 5 regija, odnosno 4 regije plus grad Zagreb kao posebna regija. Koliko općina? Dakle, mi smatramo da bi optimalan broj bio maksimalno 150. Javna uprava? 150 jedinica lokalne samouprave, znači tu su i gradovi. Mi predlažemo 50 gradova sa sadašnjih 127 i jedno stotinjak općina. Rekli ste reforma javne uprave, znači li manji broj ljudi ili... Da, kvalitativna reforma javne uprave, što podrazumijeva uvođenje točno mjerljivih kriterija valorizacije rada službenika i namještenika. Dakle, znači, i na temelju toga... bude plaćeno, onaj ko ne radi bude imao manji radnici broj. Radnici in... neradnici out, drugim riječima. Znači li da bi onda recimo i outsourcing po vama kao jedna od reformi prošla? To ne. Znači tu ne treba kopirati, tu ne treba izmišljati toplu vodu, mogu se primijeniti modeli koji su uspješni vani, provedeni, nadogradnja sa programskim softverima centralnog upisnika predmeta gdje se točno vidi koliko i kako tko radi. Dobro, što se dogodilo ORAH-u da ste... Zapravo, i reforma pravosuđa, reforma pravosuđa na sličan način, valorizacija rada sudaca, reizbor sudaca se mora također provoditi. Želimo se upozoriti da izvršna vlast nema ingerencije na sucima. Vi znate da suci sad mogu do 80. godine biti raditi. Prema tome, vi ste tu suženih ruku. Svaki ministar pravosuđa praktički može brinuti o klamericama, ali ne može baš previše utjecati. Ali uvijek postoji nešto što je iznad čak i zakonodavca. To je referendum. Znači, na referendumu vi možete provesti različite elemente različitih reformi ukoliko, naravno, dobijete potporu građana na referendumu. A prije toga, naravno, da treba predstojati vrlo kvalitetna javna rasprava. Na temelju svih argumenata građani mogu odlučivati. U redu. Što se s toga dogodilo da ste se od tolike potpore sad ste praktički ispod praga? Što vam se dogodilo? Pa, vi se sjećate da sam ja cijelo vrijeme bila prilično rezervirana prema rezultatima anketa. Dakle, meni je bilo potpuno jasno da stranka mora izgraditi kvalitetnu infrastrukturu. Mi smo 2 godine radili jako puno na programu. Predstavili smo 40 različitih programskih dokumenata, otvarali javnu raspravu o njima. Mislim da građani još tek trebaju u stvari shvatiti šta znači biti programska stranka u Hrvatskoj. I održiva promjena se ne može odraditi nekakvim stvarima preko noći, nego održivim malim koracima. Ovo je blokovsko veliko podijeli gdje ljudi će vjerojatno birati i stavljati u velike košare u glasove. Da li strahujete zapravo da izborne noći ne prođete pravo? Pa ako će tako građani odlučiti, tako će biti, ali građani također trebaju biti svjesni da se promjene ne mogu dogoditi ukoliko primjenjujete iste metode koje su dovele do ovakvog sadašnjeg stanja. No, sve pokazuje da ćemo ipak morati imati koalicije, da će se vi morati vjerojatno nekom prikloniti. Vi ste zadnjih mjeseci jasno dali do znanja, ako će se morati, ORAH će se prikloniti SDP-u. U kojim uvjetima onda? Dakle, mi smo rekli nećemo koalirati niti prije izbora, niti poslije izbora. Ja ću tu podsjetiti da je nama lijeva opcija nudila suradnju. Mi smo odbili tu suradnju. Ali idemo sad suradnju. Konkretno sam vas pitao. U kojim uvjetima ste spremni s SDP-om ići dakle, u poslije izbora? Dakle, mi smo spremni u slučaju da će samo nama ovisiti da idemo na nove izbore, sjesti za stol sa lijevom opcijom i inzistirati na provedbi programa i politika bez kojih nije moguća promjena. Pa naravno, mislim, onih koje su potrebne da bi Hrvatska bila drugačija i bolja zemlja. Znači li to da u tom... I podrška manjinskoj vladi bi onda, ako bi tako naši članovi odlučili na unutarstranačkom referendumu. Vi ne bi išli u vladu? Ne, mi ne bi išli u vladu, nego bi iz parlamenta kontrolirali da li se program poštuje. Ali ova vlada kaže, ako dobimo još mandat, nastavljamo... recimo istraživanje Jadrana, nafte i plina. Da li bi to bio uvjet? Ne dolazi u obzir. No. Znači manjinska vlada, ali bez istraživanja Jadrana? Naravno, mislim, naravno da ne. Dobro, puno sreće na izborima. Hvala lijepa. Bila je ovo Mirela Holy, predsjednica ORAH-a, koja izlazi po prvi puta kao najmlađa stranka na izbore. Mislim, hvala tebi i hvala gospođi Holy.